Pozdrav ekipa, danas ću vam pokazati nekakve osnovne funkcije u pisanju posta što se tiče linkova, slika i videa, jer vidim da neki od vas imaju problema s tim, pa da prođemo neke osnove pisanja na forumu. Ako pišete nekakav link, odnosno želite linkat nekakvu vijest nekom od nas, bilo kome na forumu, gore u lijevom uglu posta vidjet ćete post link se zove, opcija. Otvara se u donjem dijelu jedan prozor za URL koji zalijepite, ja sam sad uzeo ovaj sa VG24, prvi koji mi je pao na pamet, dakle ovaj URL kopirate, tu ga stavite, ne stavljate ništa u tekst ovakvoga, to ide samo ovdje i add link. Nakon toga pojavio vam se opcije gdje vi možete izmijeniti naslov, znači možete ga izbrisati, ne zanima me ovo, samo želim znati da je The Division 2 primjerice. Ovo je nekakav opis koji se također može izmijeniti, a ovdje ako je skripta pokupila slikice koje postoje na stranici, možete ih promijeniti, dodati ili u potpunosti ukloniti. Nakon toga kad stisnete post reply, čak ne morate ništa ni upisati, on će automatski biti formatiran kao link, imat će lijepu strukturu, imat će takvu slikicu i vijest. Ako želite tipa nekome reći Division 2, daj si pogledaj, zaokružim tekst koji želim da bude link, kliknem ovdje u editiranju, znači kad kliknemo na slova pojavi se opcija, ok, kliknem link, zalijepim ponovno taj URL i udarim ok. I sad ako ja postam svoj odgovor, napravim post, moći ćete vidjeti dva načina embedanja linka u isti. Znači radi nam i ovaj The Division 2, tako, a radi nam i ovaj puno ljepši gdje piše Division 2 is getting surprise new patch today. Ok, super, dolazi, kliknem, vidim cijeli tekst kao takav. Što se tiče uploadanja slika, znači ako ja želim staviti neku sliku, imate isto pod ovom, znači podebljeni slovom A, odnosno formatiranje slova, imate ikonicu image, sliku, i sad treba vam URL slike. Ja sam već pripremio jedan URL, kopirate URL slike, zalijepite ovdje. Ovo je opcija da on bude kod nas na serveru, znači ako se slika izbriše sa interneta, ona će biti kod nas na serveru i uvijek ćete je na forumu moći vidjeti. Ako to maknete, bit će samo tamo, ako se slika izbriše tamo, dobit ćete onu strganu ikonicu slike kao da se ne može pronaći. Ovdje su nekakve opcije, da li će slika biti lijevo, da li će biti centrirana, da li će biti više u desnu stranu, znači to je vaša opcija. Slika može biti i link, u principu ako vi tu stavite da je to URL, to znači da je link, prekopiramo opet isti link i možemo reći da slika vodi na novi prozor. Ja ću udariti OK i slika će se automatski pojaviti unutar samog posta. Evo ga, slika je tu, znači centrirana je, zato je na centru, Ako udarim post reply, dobit ćete novi post, vidjet ćete kako slika izgleda i naravno stavite nekakav tekst, nešto što ste već htjeli nekom napisati, nadopisati, šta god već treba, a ukoliko kliknemo na samu sliku, slika će nas odvesti u novi prozor gdje će pokazati i prikazati ovaj dio, znači linka i cijelu sliku. Hop, kliknem na nju, on otvara cijelu sliku koju onda mogu vidjeti u većoj rezoluciji ili nečem. Što se tiče videa, znači stvar je praktički identična i slična, imate dvije opcije. Ukoliko se radi o videu praktički od bilo kuda, znači Hulu, YouTube video, Dailymotion i tako dalje, Facebook video isto, znači prihvaća link ili ovaj gore, možete taj link kopirati, ili ovaj link tipa sa podijeli, znači možete kliknuti podijeli, kopiraj, šta god, stavite ga ovdje, kliknete OK, on će uzeti video i kad stisnete post reply, on će se embedati unutra. Druga opcija što se tiče YouTube videa je ovaj, znači BB Code od foruma, gdje kliknete YouTube, možete zalijepiti ponovno link, ali ovaj puta ostavljate samo ovaj dio zadnji, znači ova slova, ili u drugom slučaju, ako ga kopirate od gore, to je ovaj iza slova V jednako, znači video jednako, to je taj kod, sad ćete vidjeti da je taj kod isti koji i onaj short koji smo dobili, znači znači ovaj kod odgovara ovom, isti su, Ako ga prekopiram, to je to. I sad kad stisnem post reply, video će biti embedden na oba načina. Prvi je ovaj forumski koji možete uzeti u principu bilo koji video, YouTube, Facebook, šta god vam paše. Možete probati neke druge stvari, vjerujem da će raditi, nisam točno sve isprobavao. Koja je razlika? Razlika je u ovom embeddenom videu, on se odmah vidi ovako malo veći, znači odmah je u većem prozor. Kliknem, počnem gledati, to je to. Ovdje na ovom videu
prvo kliknem pa se onda tek učita i opet moram kliknuti da bi ga pogledao. To je nekakva razlika, nama je svejedno kako ga vi koristite. I još jedna stvar u principu što se tiče spoilera, jel? Znači ako je nešto spoiler, treba biti sakriven. Označite tekst koji je spoiler i ako neko još uvijek nije znao, imamo ovaj znak uskličnika wrap spoiler tag, hopa i ako kliknemo post reply, tu će sve zapravo cijeli tekst biti skriven. I to je to. Ako neko želi pogledati tekst, klikne na taj spoiler tag i tekst će mu se otkriti i moći će ga normalno pročitati. To je u principu to za sada. Ako ima još nekakve stvari koje bi volili vidjeti, protumačiti sve, javite pa ćemo napraviti još koji video. Pozdrav!